Prema definicijama iz rječnika, uspjeh je postizanje nekog cilja ili bogatstva. Tako možemo čuti za nekoga da je u nečemu uspješan ili neuspješan, ili pak da ga je uspjeh pokvario. Ipak, prema istraživanjima, većina ljudi uspjeh ne povezuje samo s materijalnim. Neki jednostavno vole moć i slavu. Iako ga se često svrstava u te kategorije, vjerojatno svi imamo neku svoju definiciju uspjeha. Trenutno je uspjeh biti tu vani, na otvorenom. A dugoročno pobijediti ovaj virus i vratiti se životu kakav je bio. Uspjeti se može i u malim stvarima. Učenik koji u školi dobiva stalno izvrsne ocjene, teško se zbog toga može osjećati na tronu slave. Ali ako dobije jednu jedinu jedinicu, sigurno će to smatrati neuspjehom. Ako ste zaposleni, uspjeh je ne biti u minusu. A ako posao nemate, uspjeh je pronaći ga. A ponekad uspjeh može biti i pospremiti svoju sobu i zaspati, znajući da ste učinili najbolje što ste mogli i znali. Na kraju ostaje pitanje, čini li nas uspjeh sretnima ili barem zadovoljnima? I je li ispravno kratkotrajna dostignuća nazivati baš uspjehom? Možda. Ali ako ste vi sretni, jesu li sretni ljudi oko vas?